U nastavku ne propustite, u rubrici Uradi sam izrađujemo klupu koju možete uklopiti u gotovo svaki interijer. Savjetujemo vas kako odabrati parket i na koji ga način postaviti. Pogledajte kako smo u samo nekoliko sati preuredili prostor od 30 kvadrata. U rubrici Uradi sam pokazat ćemo vam kako izraditi klupu za predsoblje, hodnik ili čak spavaću sobu. Klupa u domu nikad nije na odmet, a uklopiti je možete gotovo u svaki prostor. Za izradu klupe odabrali smo drvo. Biće nam potrebni jedna ploča, letva, spužva i tkanina za jastuk, te vijci. Od alata koristit ćemo ručnu i ubodnu pilu, akubušilicu i klamericu. Naša klupa bit će široka 158 cm, duboka 30, a visoka 40. Prvi korak u izradi klupe je izrezivanje dijelova za donji okvir. Pri tome moramo paziti da u bočnim stranicama odradimo pripremu za sakrivene vijke. Skrivanje vijaka ćemo izvesti koristeći specijalan alat za bušenje rupa pod kutom. Donji dio je gotov, pa krećemo na bočne letve koje se spajaju za gornji dio klupe. Sljedeća faza izrade klupe je izrada bočnih bridova koje ćemo radi bolje stabilnosti same klupe izrezati pod kutom od 5 stupnjeva. Uz stabilnost, ovaj je nagib jako bitan i radi estetskog dojma. Donji dio klupe sastavili smo kao okvir, dimenzija 158 x 30 cm, pomoću skrivenih vijaka s donje strane. Zbog nagiba bočnih stranica, sjedalo i gornji dio klupe bit će kraći 6 cm. Kada postavimo bočne stranice, potrebno je izmjeriti dasku za gornji dio klupe. Njega ćemo sastaviti kao okvir, dimenzija 152 x 30 cm, pomoću skrivenih vijaka s gornje strane. Nakon što smo sastavili gornji i donji okvir klupe, slijedi kompletiranje svega u jednu cjelinu tako što ćemo postaviti rubne bridove klupe, zalijepiti ih ljepilom. Na to ćemo postaviti gornji okvir i sve učvrstiti stegama. Nakon 20 minuta sušenja, bočne stranice dodatno učvrstimo vicima s gornje i donje strane. Rubove gornje ploče koji vire možemo skratiti, no po želji mogu ostati i duži. Za kraj slijedi izrezivanje spužve na mjeru, krojenje tkanine koju ćemo s donje strane daske učvrstiti klamericom. Ako klupu ne želimo bojiti, još nam preostaje učvršćivanje drvene tapecirane ploče za okvir klupe. Zadnja faza je montaža samoljepljivih filceva radi zaštite poda od grebanja. Klupu koju smo vam pokazali smjestili smo u predsoblje. Tako smo naglasili njenu funkcionalnu, ali i estetsku stranu. Želite li ovakvu klupu izraditi za svoj dom? Nacrte potražite na Facebook profilu i stranici InDesigna. A želite li osvojiti baš ovu klupu, pratite našu Facebook stranicu i doznajte kako sudjelovati u nagradnoj igri.